Bog svima, ja sam Marija Anđić. Ja sam Marija Ganjto. A tema našeg predavanja je na koji način mozak pamti iskustva straha, odnosno kako mozak pamti, jer bi takvi rezultati mogli rasvijetliti što se događa kad počnemo zaboravljati i sve više gubiti sjećanja, kao što se na primjer događa u Alzheimerovoj bolesti. Kako bi vam to približili, u ovom predavanju predstavit ćemo istraživanje znanstvenika z Baylor College i Rice University-a koji su prvi put ikada istraživali specifične obrasce povezanosti između električne aktivnosti u mozgu štakora koja je povezana sa specifičnim sjećanjima, a u ovom slučaju radi se o strašnim iskustvima jer je i tema ovogodišnjeg tjedna mozga mozak i strah. Taj rad je objavljen u časopisu Nature Neuroscience u drugom mjesecu 2017. godine. Na ovoj fotografiji prikazan je put, odnosno ruta između dva mjesta, recimo da putujete iz jednog mjesta ka drugom na posao. I mi kao ljudi, odnosno čovjek se vrlo lako prisjeti rute kojom svakog jutra krene od kuće do posla. Međutim, znanstvenike je zanimalo koji su to moždani signali uključeni u tom trenutku kad se prisjećamo određenog sjećanja. Kako je proučavanje rada mozga kod ljudi poprilično teško, znanstvenici su se okrenuli laboratorijskom štakoru kao odgovarajućem modelu za proučavanje. Ono što su saznali je da kada se životinja nalazi na određenom mjestu, neuroni u hipokampusu, koje su nazvani mjesnim stanicama, koje vidimo na prikazanim slikama, stvaraju impulse aktivnosti. Broj mjesnih stanica koje služe kao svojevrsni GPS uređaji generiraju električnu aktivnost koju ćemo vidjeti kao pikove, to jest kada se štakor nalazi na određenom mjestu, skupina neurona stvara određeni obrazac pika, a kada se premješta na neko drugo mjesto gdje će, na primjer, doći do tog strašnog iskustva, druga skupina neurona stvara drugi uzorak pikova. I ti obrasci su vrlo izraziti, odnosno pikovi se razlikuju pa ih je lako zamijetiti i na osnovu toga možemo predvidjeti gdje se životinja nalazi gledajući njezin obrazac moždanih aktivnosti. Tako su na slajdu prikazane mjesne stanice hipokampusa locirane kod štakora i čovjeka i vidimo da je plavom bojom prikazana putanja pokreta općenito duž puta, dok je crvenom bojom prikazana aktivnost vidljiva pikovima. Odnosno ona mjesta gdje je on osjetio neko neugodno iskustvo, odnosno strah. No kako smo to saznali, odnosno kako uopće znati što štakor misli, kako su naši laboratorijski štakori ne mogu nam reći kojeg se sjećanja prisjećaju, odnosno o čemu misle u određeno vrijeme. Znanstvenici su tu prepreku prevladali tako što su osmislili eksperiment koji bi im omogućio da saznaju što se događa u mozgu životinje neposredno prije određenog događaja. Tako je u pokusu štakor hodao stazom kretajući se naprijed natrag. Te je nakon toga uslijedila pauza za njega, pa su ga nakon pauze ponovno pustili da prođe istom stazom. Međutim, kada se životinja približila kraju staze, primio je blagi šok. Nakon toga su mu uslijedila je za njega druga pauza, pa je štakor potom opet vraćen na stazu. Ovaj put, međutim, kad se približio kraju staze na kojoj je prije doživio blagi šok, on je se zaustavio, okrenio i znači izbjegao je prijeći dio staze na kojoj je prošli put doživio iskustvo koje mu nije bilo ugodno. Kako bi dokazali, odnosno znali da to sve nije se slučajno dogodilo, prije uopće nego što je štakor bio prvi put pušten hodati stazom, istraživači su umetnuli sićušne sonde u njegov hipokampus kako bi zabilježili električne signale generirane skupinama aktivnih neurona, odnosno mjesnim stanicama, te su snimajući prve moždane signale dok je životinja prvi put hodala stazom, mogli ispitati uzorke koji su se pojavili u njegovom mozgu, odnosno mogli su vidjeti koji su obrasci električne aktivnosti povezani sa svakom lokacijom na stazi, uključujući lokaciju na kojoj životinja kasnije ostala šokirana i zato se ti pikovi razlikuju jer je jedna vrsta pika određena dok on samo hoda stazom naprijed natrag, a druga vrsta pika se pojavljuje kada je životinja bila šokirana. Budući da se štakor okrenuo i izbjegao zakoračiti na kraj staze nakon udara, možemo pretpostaviti da štakor u ovom slučaju nije pikaču, da ne voli struju i da je se boji, te da razmišlja o mjestu na kojemu je šokiran u trenutku kada prestane hodati i okrene se. Uzorak dobivenih pikova odgovara mjestu na kojem je štakor dobio šok, iako se ovaj put životinja samo zaustavila i razmišljala o lokaciji, odnosno nije bila ponovno šokirana.
Kao što možemo vidjeti na ovoj slici, specifične stanice mjesta povezane sa šok zonom reaktivirale su se svaki puta kada se štakor približio mjestu gdje je dobio šok. Obrasci koji odgovaraju mjestu šoka ponovno su se pojavili u trenutku kada se štakor prisjetio od određenog sjećanja, a iz zabilježenih moždanih aktivnosti može se reći da je životinja mentalno putovala sa svog trenutnog mjesta do mjesta šoka. Naime, sve životinje, uključujući i ljude, traže zadovoljstvo i izbjegavaju bol, pa kada stanice mjesta označe određeno mjesto povezanošću s fizičkom ili psihološkom boli, dijelovi mozga povežu se i izbjegavaju ovo mjesto. S evolucijskog stajališta, učenje izbjegavanja okoliša opasnih po život ključno je za opstanak bilo koje vrste. Nadalje, što bi se moglo istražiti u budućnosti? Pa naime, moglo bi se istražiti je li identificirani obrazac pikova apsolutno potreban da se životinje ponašaju onako kako su se ponašale u ovome pokusu. Zatim, ako se naruši obrazac, hoće li životinje i dalje izbjegavati zakoračiti u zonu koju je naučila izbjegavati, te odrediti na koji se način uzorci pikova neurona u hipokampusu mogu koristiti i u drugim dijelovima mozga, na primjer kao kod onih koji sudjeluju u donošenju odluka. Isto tako, moglo bi se istražiti kakvu ulogu mogu igrati uzorci pikova u bolestima koje uključuju gubitak pamćenja, kao što je na primjer kod Alzheimerove bolesti. Isto tako, je li takav mehanizam izmijenjen na životinskim modelima Alzheimerove bolesti? Naime, neki dokazi upućuju da nije da takve životinje nemaju sjećanje, već da se nekako ne mogu sjećati. Stoga bi se moglo istražiti postoji li kod njih poseban obrazac pikova tijekom pokušaja prisjećanja, a ako ne, postoji li mogućnost da oštećeni dijelovi mozga spriječavaju životinju da se prisjeti sjećanja i ima li načina kako životinjama omogućiti ponovno sjećanje na određena obrasce aktivnosti, odnosno na neko sjećanje. Za kraj, hvala vam svima na slušanju, uživajte i dalje u tjednu mozga.